Pozdrav svima, dobrodošli u Emiramis kuhinju, moje ime je Amela, a u današnjem video receptu pokazat ću vam kako da umjestite ovaj preukusni hljeb koji se prvo kuha u vodi, a zatim se peče. Zaista je recept jako zanimljiv, a ukoliko vas zanima, ostanite sa mnom do kraja i pogledajte. Naravno i isprobajte ovaj recept jer nećete se pokajati. Pa krenimo sa pripremom. U posudu dodajem 400 ml mlijeka. Zatim ću u mlijeko da dodam jednu kašičicu šećera. Dodat ću 3 kašičice suhog dikog kvasca. Zatim ću prvo promiješati. Potom ću dodati polovinu brašna. Nakon toga ću dodati i sol. Jednu i pol kašičicu soli. Sada je potrebno sve dobro promiješati. Počnite mijesiti sa ovom žicom, zatim postepeno dodajte još brašna. I zatim mijesite i rukom. Ja sam utrošila ovdje oko 650 g brašna. A nakon što umjesite tijesto, dodati oko 30 ml ulja. Zatim ponovno ovako mijesiti i dobro izraditi tijesto. Ja sam mijesila tijesto oko 2 minute. Nakon toga poklopite i ostavite da naraste 45 minuta. Nakon 45 minuta tijesto je naraslo. Sada ću prebaciti na radnu površinu, a prije toga onako malo pobrašnite površinu čisto da vam se tijesto ne bi lijepilo. Zatim ovako malo sasvim izradite tijesto te podijelite ga na 6 dijelova ili ukoliko želite i na više. Od ovog tijesta možete umjesiti i kifle na isti način, samo eto što ćete praviti manje komade. Nakon što podijelite tijesto, svaki dio tijesta napravite u jednu lopticu. Zatim svaku lopticu ovako razvaljajte sa oklagijom. Napravite kao neki pravougaonik. Zatim tijesto urolajte i ovako uradite kao što ja radim u videu, znači ove krajeve dobro utisniti. Zatim ponovite postupak sa ostalim dijelovima tijesta. A dok ja ovo radim, ja sam stavila već 2 litra vode u šerpu da prokuha. Sada ću u to dodati jednu kašičicu soli i odmah ću dodavati pripremljene kifle ili hljeb u šerpu i kuhat ću oko 20 sekundi. I kada se kifle skuhaju, sada je potrebno da ih vadite u pleh koji ste prethodno obložili papirem za pečenje. U komentarima mi pišite ukoliko isprobate recept i kako vam se sviđa i nemojte zaboraviti da se prijavite na moj YouTube kanal i prijava je besplatna. Znači kliknite samo na pretplati me. Zatim uzmite jedan oštri nož i ovako zasijecite svaki hljeb. Ukoliko radite kifle, ovaj dio možete da preskočite. Zatim sam pekla u prethodno zagrijanoj redni na 200 stepeni oko 30 minuta. Sve ovisno o vašoj pećnici, znači nekad treba 30, nekad 35, sve zavisi o jačini pećnice kada se kifle ispeku. Premazati ih sa malo ulja, te pokriti čistom kuhinskom krpom i ostaviti da se ohlade. Nakon toga poslužite. I evo, konačni rezultat je zaista stvarno fantastičan. Moji ukućani su se oduševili. Kifle ili hljeb zaista preukusan. A vama ukoliko se sviđa i ovaj video recept, ostavite like, komentarite i nemojte zaboraviti da se prijavite na moj YouTube kanal Emiramis Kuhinja. Zapratite me i na Instagramu amela_emiramis. A do sljedećeg videa puno pozdrava. Ćao!